preko puta naše obiteljske kuće, gdje smo se svi porodili, imali smo preko ceste još dvije kuće, jednu takozvanu zadruga, a drugu za stanovanje. Na drugom katu bijaše ognjište, gdje su se obično pekli janjci, jer je otac uz gostionicu imao i mesnicu, te je svakog tjedna kupovao janjce, koje bi trgovci iz Bosne petkom gonili na sajam na Šestanovac. Majka je često dolazila da izmijesi kruh i pogaču i da ih ispeče na ognjištu. Čeznući trajno za majkom, uputila bi se preko ceste, uspela na solar i penjala se na drugi kat, stepenicu po stepenicu. Kod svake stepenice zastala bih i zvala: "Mama, mama." I ne bih stavila nogu na drugu stepenicu dok mi se ona ne bi odazvala. Lijevom ručicom držala sam se sa strane da ne padnem, bijaše neki držač, a kad bih izašla na vrh, potrčala bih k mami i molila da i meni umjesi kolačić, što bi ona rado učinila. O, kako sam bila radosna da sam s mamom, da me ona voli, čuva, bdije nadamnom i za mene se brine. Ostajala bih s njom dok se ne bi ispekao kruh, a i moj kolačić. Koji puta se znalo dogoditi da bi se s mamom našla sestra ili brat, pa i tata. Nisu bili zavidni, već naprotiv, bilo im je drago što sam s mamom. Bila sam najmlađa od svih njih, pa je razumljivo da sam bila voljena i draga svima u našoj obitelji. Taj dragi prizor iz djetinjstva primjenjujem na nebesku majku Mariju, koju sam tražila i zvala na svakoj stepenici svoga života, i ne bih se dalje uputila dok mi se ona ne bi javila i potvrdila da me čuje, da postoji i živi, i da ću k njoj doći. Po svojoj naravi moja se duša okretala tako često prema onome što je lijepo, dobro, plemenito. U Mariji Majci Isusovoj je toliko ljepote da me njena sveta pojava i nehotice privlači, kao što cvijeće svoju čašku okreće prema suncu koje ga oživljuje. Kad god bih pogledala u Majku Božju i nju promatrala, uvijek bi me obuzela neizreciva čežnja da i ja postanem tako dobra i sveta kao i ona. O dobri i milostivi Isuse, ti si me unaprijed povjerio svojoj majci Mariji da me čuva i brani, hrani i k tebi vodi. Pod njezinom zaštitom osjećam se sigurna i sretna. Znam da mi se neće uz nju ništa što je loše dogoditi. Ona na me misli i brine se za me. Ona mi k sebi zove i pripravlja za mene najbolju hranu za moju dušu, a to je euharistijski kruh tvoga Sina. Hvala ti od svega srca, o koliko ti dugujem. Kroz travu punu raznolikog cvijeća, tihim koracima prolazila sam prostranim župnim vrtom prebirući svoju savjest. Sva moja prošlost zrcalila se u meni, sve moje slaboće i propusti, moji grijesi. Danas je moja prva sveta ispovijed, koju obavih kod svog vjeroučitelja tako iskreno da bijah nadasve radosna. Činilo mi se da mi je duša čista i bijela kao onaj isprani šljunak poslije kiše. Osvanulo je nedjeljno jutro puno vedrine i sunca,
a moja me sestra Anđelka obuče u dugu, svečanu, bijelu haljinu s lepršavim velom na glavi. Kroz moje malo biće podrhtavala je velika radost kao taj veo. U rukama sam nosila prekrasni buke cvijeća. Mala crkvica Svetog Ante podrhtavala je sva snažnim mirisom ljiljanova cvijeta. Nosila sam i ja u svojim malim rukama bijele ljiljane, očekujući sretni čas njegova dolaska u moju dušu, prvu svetu pričest. Klekla sam u klupu prekrišivši na grudi ruke i očekivala taj najsretniji trenutak u svome životu. Sveto euharistijsko slavlje predvodio je naš vjeroučitelj zajedno s mladim svećenikom iz našeg mjesta Franto. Kad je došlo vrijeme svete pričesti, vjeroučitelj je pričešćivao prvopričesnike s lijeve strane, a s desne strane, gdje bijaše na povišenom mjestu kip presvetog srca Isusova, a tu sam ja klečila, Frante je mene pričestio umjesto moga vjeroučitelja ko bijaše na lijevoj strani. Odjednom se osjetih radosna i sretna, kao da mi dušu ispunja izvanredna slatkoća i ugodnost što je Isus u mojoj duši. Osjećah veliko smirenje i slušah kako i za mene majka moja s ostalim majkama od radosti plače. Uzvelebni tebe Boga hvalimo u bjelini, držeći se za ruke poput anđela, opraštamo se od crkvice i primamo čestitke naših vjernika. I stazom onom hitali smo bosi, na vjetru naši lepršali veli, daleko tamo nosili nas vuci, ljiljani bijeli drhtali u ruci. Sestra Anđelka odnese me na svojim rukama u svoju lijepu sobu i postavi me na krevet, a pred veliko zrcalo. Motri svoju bjelinu i radosni smiraj na licu. Potom legoh. Danas ne smijem ništa raditi nego počivati i utonuh u svježi san. Kao da me on čim sam nazočnost tako dobro i živo osjećala, a koja me ispunjala mirom, bjelinom i slašću, obuhvatio svojim rukama i smirio na svome srcu. Nakon rascvjetalog svibnja s mirisom svježih perunika, dolazio je lipanj opojenih crvenih ruža i bijelih ljiljana što su podrhtavali pred svetohraništem u crkvici Svetog Ante. Kada bi zvonce oglasilo i pozivalo na večernju pobožnost, hitale smo opet u zborovu šumu na uzvisini i potom se spuštali u dolinu gdje se nalazila crkvica. Ovaj mjesec posvećen je presvetom srcu Isusovu, srcu čija je ljubav neizmjerna i prema nama bjednima uvijek vjerna i očitovana. I ne samo da me s oltara privlačio miris ruža i ljiljana, nego to bijaše ljubav njegova srca koja je ispunjavala moje srce. I dok bi župnik monotonim glasom molio, srce Isusovo dobrote i ljubavi puno, srce Isusovo žarko ognjište ljubavi, tada bi se ljubav razlijevala mojom dušom kao slatki miris i oganj, zahvaćajući me i privlačeći sve jače u svoje dubine. Kao da je njegovo veliko srce u mojemu srcu te me grije svojom božanskom toplinom. I kad bi na blagdan presvetog srca bila procesija po mjestu i nosio se kip njegov, hodila sam pred njim i osjećala da me njegov
pogled trajno prati i ne pušta me. Znala sam često dolaziti u kapelicu, kao da me tajna snaga privlačila i samo sam željela nasloniti se na to božansko srce i od njega se nikad ne rastati. Zašto sam tako žalosna? Zašto imam tako osjetljivo i osjećajno srce? Zašto se u meni rađa neka tajna bol? Jer ne mogu, jer ne smijem ništa od onoga željeti što me privlači, što ima u sebi pečat zabrane, što mi srcu ne da mira. I spoznadoh što je to žrtva, žrtva srca. I kad u časovima zatišja, kao da me je netko tješio mojim zapisima iz notesa. Nije svaka nesreća prokletstvo, a rano odricanje je često blagoslov. Svladane teškoće jačaju nas i za kasnije borbe. Morala sam ležati zbog ognjice. Bila sam radosna da mi je soba sada u bivšoj kasarni, ona je velika i podijeljena za tri brata. Moj otac je dobio u prizemlju kuhinju predsoblje, na prvom katu veliku sobu s prozorima prema jugu i istoku i još jednu manju sobu s prozorom na istok. Iz njega se vidjela naša velika nova crkva Svetoga Duha na brijegu. Tu sam spavala, mirovala i molila. Zbog temperature nisam smjela ustati i poći na procesiju na Veliki petak. Kroz noć je išlo mnogobrojno mnoštvo u procesiji. Prošlo je i uz naše kuće s kandelaverima i gorućim svijećama i uputilo se prema crkvi. Odjednom kroz tišinu zaori divan tenor moga brata Mile. Ispovijedite se Bogu jer je dobar. A onda se snažna jeka odazva iz mnoštva jer je preveliko milosrđe njegovo. Neka tajanstvena sila podiže me. Na bijelim stepenicama pred vratima hrama gospodnjega stajalo je mnoštvo sa svijećama, a glas bratov pjevao je o milosrđu Božjemu i slušala ga je zemlja i nebo i sva stvorenja u dubokoj šutnji. Slušala su pjesmu o svome stvoritelju koji im je darovao život. I odjek te pjesme potresao je svod nebeski, jer je preveliko milosrđe njegovo. Obuze me silno čuvstvo o veličini Božjoj, ja padoh na koljena i sklopih ruke i zaronivši glavu, slušah kroz noć pjesmu o svome spasenju, jer je preveliko milosrđe njegovo. I bratov glas s divnim melodijama koje su potresale srce i izvede Izraela posred njega. I učinilo mi se da se jedan snažni jecaj slio u te glasove i potresao nebesa, jer je preveliko milosrđe njegovo. A osjećajno opet zapjeva milozvučni bratovljiv glas koji zapali svitnjake velike. Podigoh oči i ugledah svod sav obasud zvijezdama koje su podrhtavale u blistavu sjaju. I osjetih prisutnog svoga stvoritelja. Osjetih da sam obuhvaćena jednom neizmjernošću i veličinom kojoj svim bićem pripadam. Osjetih da nisam sama,
da netko zna za moje nevidljive boli, da netko neizmjerno tovar bdije nadamnom, da me netko neizmjerno ljubi. Ja čutijeh spokoj i sreću u svojoj duši. I dok je mnoštvo ulazilo u veličanstveni hram sa svjetiljkama i pjevajući, osjetih da plačem. Molba za primitak u samostan. Ove unutarnje borbe, patnje i kušnje imale su duhovni plod. Postala sam sve osamljenija, tiša, poučenija, pobožnija. Radost moje prve pričesti i jedinstvo s Bogom opet mi se ukazale i ja jednog dana na povratku konvikt, na hodniku kleknuh pred svojom časnom prefektom sestrom Orestom i zamolih je da me primi u samostan. Ona je istovremeno bila i magistra novakinja i kandidatica. Odmah mi ne odgovori, nego reče da pričekam do sutra. Odluka bijaše kada završiš gimnaziju i preporuči mi da živim što uzornije. Stadoh praviti žrtvice. U to vrijeme nismo imali najbolju hranu, pa bismo se znali veseliti kolačima. Ali prije nego bih ispružila ruku za kolačem, sinula bi mi misao, učini žrtvicu. I tako iz dana u dan, i drugome bih prepustila svoj dio osjećajući veće zadovoljstvo zbog odricanja. Raspeti Krist išao mi je u susret i pozivao me da ga slijedim. I u svome srcu osluškivala sam njegov zov i sabirala se u njemu. I moja najveća duševna radost bila je kada sam mogla iz pročitanih knjiga i tekstova preuzeti sve ono što me zvalo k visinama, svevišnjem životu u Bogu. I za vrijeme odmora otvarala bih ladicu i prigibala se čitajući misli, izreke, prikupljene, osjećajući duhovnu radost u svojem srcu, spremajući se božanskom melemu koji liječi svaku ranu. Uzmi, jara moj, i naći ćeš pokoj. Daj da u tvojoj ljubavi nađem mir. O Isuse, daj mi svjetla i snage da te slijedim. Moje srce stvoreno je samo za tebe, i samo za tebe, i samo se u tebi može smiriti. Učini da tvoja radost, božanska radost koju ti jedini možeš dati, bude u meni potpuna. A posebno je moja duša bila utješena i osnažena njegovom ljubavlju, riječima. Ne straši se trnova puta koji te vodi na Kalvariju, jer na svaki tvoj korak prema meni gore, ja ću koraknuti prema tebi dolje. Ne straši se ako koji put padneš te se ozlijediš, jer ti ja u svom srcu spremam božanski melem koji liječi svaku ranu.